Prvi put smo ovdje danas, došli smo sa klincima, baš da vidimo kakve su lijepe lampice. E, vidim da je ove godine puno više ljudi, što mi je drago, s obzirom da se uspoređujemo sa Zagrebom. Malo smo zakasnili, nismo stigli na program, ali čuli smo da je bilo fantastično. Pa meni osobno, budući da je to prva adventska svijeća, malo bi više dala, još pridala važnosti ovakvom adventu. Eto. Basta un'ora che fretta c'era, maledetta primavera.